Dobar večer. Opće dobro, javno dobro, pomorsko dobro, morska obala, koncesije. Teme su važne za našu budućnost. Kako će se u budućnosti razvijati nove generacije robota za čavrljanje? Jedan takav prototip chatbota probudio je naše zanimanje jer nije znao ništa o petom danu, ali je vezano za dosta tema kojima se i mi bavimo, nudio zanimljive rasprave te prijedloge za rješavanje problema. Čekamo trenutak kada ćemo moći umjetnu inteligenciju dovesti ovamo u TV show i ravnopravno je uključiti u raspravu. Ili to vrijeme ipak neće doći tako brzo. Lana, ajmo mi na početku u općem dobru, u javnom dobru. Tko upravlja općim dobrom u okvirima naše države? Općim javnim dobrom upravlja država. To naravno ne znači da je država vlasnik u tom smislu da s time može raditi što hoće, nego da ona zapravo upravlja općim dobrom, dakle dijelovima prirode, prirodnim dobrima i stvarima koje zbog svoje javne namjene jesu za nekakvu javnu upotrebu. Dakle, da upravlja time na način da odkoristi za opće dobro društvu danas, ali i budućim generacijama. To je nešto što zapravo često zaboravljamo, da to nije naše sada i ovdje, nego da to pripada svim ljudima, onima prije nas, onima sada i onima nakon. Ali ipak ti se odnosi reguliraju zakonima. Tako je, moraju se regulirati zakonima i postoje različite instance na kojima se određene stvari reguliraju, bilo da su pitanje strateškog upravljanja i tako dalje, bilo da će o njima odlučivati vlada ili sabor, ili bilo da će se u procese odlučivanja o javnom dobru i korištenja javnog dobra uključiti i građani. Bilo to preko demokratskih alata kao što su javno savjetovanje kada su u pitanju novi zakoni, bilo na kraju krajeva preko pružanja otpora i nenasilnih protesta zbog neslaganja sa određenim planovima upravljanja, kao što trenutno svjedočimo kada je u pitanju nacrt. Usvojen je nacrt zakona o pomorskom dobru i morskim lukama. Ide u drugo čitanje. Što misliš, imamo sad dvije strane. Kome građani zapravo, kako da mi građani možemo biti sigurni u ono što će uslijediti ako dođe do tog zakona? Ko je u pravu? Je li u pravu vlada ili ljudi koji prosvjeduju protiv tog nacrta zakona, ili je istina zapravo će biti negdje u sredini? Pa prije svega protiv tog nacrta zakona nisu samo, ne znam, oporba ili nekakvo civilno društvo, nego su i stručnjaci i ljudi koji se bave tim pitanjima. Oni naravno imaju sasvim različite argumente i različiti su fokusi zbog koji se oni protive zakonu, ali vlada nekakav van vladajućih, vlada nekakav stav da se radi o jako lošem zakonu koji je potencijalno jako opasan, i to je iz niza razloga, a to je dakle ponovno i opet u Hrvatskoj razlog zbog kojeg građani i građanke gube povjerenje u institucije, nedovoljna transparentnost. Čisto da neke glavne točke prođem, dakle radi se o tome da stvari u tom zakonu nisu dovoljno jasno definirani, sami pojmovi nisu dovoljno jasno definirani. Ne da su dvosmisleni, nego oni su definirani do iznimke koju ima pravo određivati vlada ili određena lokalna uprava i samouprava, a ne postoji dakle transparentno razjašnjeno kako se i zašto je u kojim točno slučajevima to može. Do toga da se govori o nekim, na primjer, pristaništa koja uopće nisu kategorizirana kako treba. Dakle, cijeli je tu jedan bučkuriš gdje imamo zakon koji je u određenoj mjeri prenormativan, u određenoj mjeri podnormativan, a zapravo nije transparentan i zapravo previše je toga nedefiniranog, a ostavljeno u rukama odlučivanja vlade ili lokalne uprave i samouprave, gdje čak postoji nekakav potencijalni sukob interesa oko toga. I naravno ono na što stručnjaci i pravni upozoravaju je neusklađenost tog zakona s nekim drugim zakonima, problem imovinsko-pravnih odnosa na tim područjima,
i općenito govore o tome da ovaj zakon u svojoj suštini ne rješava nered koji mi već sad imamo kada je u pitanju naše pomorsko dobro, gdje znamo da se ilegalno radi jako puno stvari, nego zapravo te nelegalnosti stavlja u nekakvu sivu zonu i donekle ih tako legitimizira. I ovdje kada govorimo o ovome, ponovno ponavljam ono što je najveći problem u Republici Hrvatskoj, da je zbog povijesti vrlo netransparentnog odlučivanja o javnom dobru koje je često pogodovalo o krupnom kapitalu, a ne općem interesu, zapravo jako malo povjerenje građanki i građana u institucije i u to da će se stvari napraviti kako treba. Čisto da ja jednom citiram nekog papu, ja ću reći, citirat ću, opće dobro je skup svih uvjeta društvenog života koji pogoduju puni razvoj ljudske osobe i društva. To je važno reći, čisto da se vratim na početak rasprave i razjasnim da opće dobro i javno dobro nije pitanje samo naših mora, vode itd., nego je pitanje infrastrukture. HRT kao javni servis je isto pitanje javnog dobra na kraju krajeva. I ono što svjedočimo u Hrvatskoj je da se javno dobro zapravo najaktivnije branilo kroz različite građanske inicijative. Da kroz povijest Hrvatske države vidimo da vladajućima nije uvijek u cilju bilo zaštititi javno dobro, a da se vrlo pasivizirani, politički pasivizirani građani i građanke Republike Hrvatske itekako mobiliziraju i aktiviziraju kada je u pitanju obrana javnog dobra. To se najčešće događa kada se nešto događa u njihovom neposrednom dvorištu, ali se događa van ovog sad zakona o pomorskom dobru. Imam situaciju u svom kvartu gdje se planira spalionica, izgradnja spalionice Rebro. Dakle, u svega nekoliko dana stotine ljudi su se aktivirali i počeli čitati studiju, čitati istraživanja. Zato što će opće dobro zrak biti zagađen. Tako, možda biti zagađen. Zato, ne samo zato, čak i ako postoje argumenti da se to neće desiti, a ne postoje čvrsti, radi se o propitivanju načina na koji je napravljena studija, transparentnosti, pitanja kontrole itd. Dakle, građani su se tu aktivirali da bi obranili nekakvo zajedničko dobro. Dobro, hvala ti, Lana, za sada. Samo da jednu rečenicu da završim, jesam, ali jednu rečenicu da završim. Mislim da je to ključno i zato pozivam sve građane i građanke da se uključe u pitanja obrane javnog dobra, zato što se pokazuje do dana današnjeg da zapravo samo participacijom šireg građanstva možemo obraniti javno dobro i da participacija u takvim aktivnostima doprinosi političkoj participaciji. Aleksandra, misliš li ti da se mi građani trebamo bojati u budućnosti da ćemo zbog silnih koncesionara, ili ipak smo mi gospodarski i turistički, to nam je najjača karika, da se trebamo bojati da će s vremenom neki koncesionari se raširiti po obali i da nećemo imati pristup plažama i pristup našem općem dobru, pomorskom dobru? Mora se bojati onaj koji sam sebe shvaća kao neku nepokretnu ciglu koja nema nikakav učinak na svijet oko sebe, koja ne može ništa mijenjati. Za početak, čak i da maknemo po strani činjenicu da bi se trebali prvo dogovoriti oko toga što je prva razina općeg dobra, druga razina, pa onda eventualno debatirati o nekoj trećoj i četvrtoj razini, trebalo bi za početak pitati one ljude kojih se to direktno tiče, jer da se mi razumijemo, tu uvijek imaš dvije strane. S jedne strane je tu šećerna vuna rente koju eventualna koncesija može donijeti, gdje ti zapravo dobivaš novac za nešto za što nisi sam zaslužan, nego je zaslužna majka priroda, Bog ili neka geološka formacija. A s druge strane imaš taj strah ako je koncesija na neki nesagledivi rok, da će zapravo to završiti na kraju pravom vlasništva, što je nešto sasvim drugo u odnosu na koncesiju. Poznavajući koliko je pojam općeg dobra i općenito priča o javnom dobru poligon za različite skrivene interese i svih mogućih ideoloških pozicija koji se skrivaju iza pojma javnog, koliki je zapravo ogroman manevarski prostor za muljanje, za korištenje tog štita javnog da bi se privatno rovarilo,
Bio sam u napasti krenuti s parafrazom jedne zloglasne izreke iz 40. godina 20. stoljeća. Kad čujem opće dobro, ruka lagano kreće prema samokresu. Ali da ne ostanem u toj crno-humornoj noti... Opće dobro je zadnje utočište hulja. Hulja. Opće dobro, da bi bilo opće dobro, mora biti za početak opće prihvaćeno, a ne odokativno definirano, mora negdje biti legitimirano i moraju postojati jasni mehanizmi njegova identificiranja, ali i njegove zaštite. Da pogledamo malo u prošlost ljudskog roda, u evoluciju. Do brige o općem, do zajedničkog odlučivanja, oko logorske vatre, u nekoj većoj pećini je dolazilo kada se pojedinac namirio i namirio svoju obitelj. Kada je postojao prvi višak sakupljenih plodova, ulovljenih životinja, ljudi su mogli razgovarati o nečem općem. Jedna od glavnih podvala kada se govori o općem dobru je da se tome suprotstavlja privatni interes i profit, kao da su to neke međusobno isključujuće kategorije. Ne. Upravo u rasporedu odnosa gdje su interesi privatni, javno istaknuti, poznati, dobro zaštićeni pravom, procesom, postupkom, ti uopće imaš privilegiju doći do toga da odlučuješ o općem. U suprotnom, tolika je akumulirana moć nekog mehanizma kojem povjeravaš vlast nad svojim životom da na kraju završava gubitkom i privatnog dobra i javnog dobra. Također, u posljednje vrijeme često govorimo o kulturi, o kulturološkoj bazi, ne shvaćenu kao kulturu u užem smislu, nego kao set neslužbenih, a onda kasnije službenih institucija jednog društva. Za jednog Japanca opće dobro je bio car, utjelovljeno u jednoj osobi. Za Kineza opće dobro je država, red, poredak, pa čak i ta komunistička partija. U nekom drugom dijelu svijeta za nekoga je možda opće dobro sindikalna svinjska polovica, da stvar dovedem do krajnosti. Tako da se za početak moramo dogovoriti. Tu postoje stvari koje su izrazito zdravorazumske, da ne bismo upali u relativizaciju. Hrvatski izvori pitke vode su 1/1 opće dobro. Hrvatska obala u hrvatskom vlasništvu je 1/1 opće dobro. Ali se često događalo u političkoj borbi, koja također ima i svoj ekonomski poriv koji je skriven iza tog pojma općeg, da se neke stvari koje nisu javno prihvaćene, koje nisu argumentirane, podvaljuju kao opće dobro. Evo ja recimo postavljam pitanje. Imaš nekakvog državnog mastodonta koji ima 4-5 puta više zaposlenih nego što bi trebao. On košta svaku hrvatsku obitelj, svaki hrvatski dio društva, svaki dio Republike Hrvatske izrazito puno. Istovremeno neka nezaštićena sirotinja iseljava. Tu imaš jedan paralelni svemir masnih otpremnina. Ne, ono najbitnije, ne isporučuje društvenu ulogu koju bi trebao isporučivati, a neki, bilo znajući, bilo igrajući ulogu korisnih idiota zbog neke ideologije gdje misle da brane nešto javno, zapravo štite čistu, privatnu, rentnu poziciju konačnog broja ljudi koja se skriva iza pojma općeg. I sad, kako to definirati? Pa treba pitati ljude, ali ne ih samo pitati, nego im jasno reći neke stvari. Svaka politika, svaka odluka, usmjeravanje društva u nekom smjeru ima svoj probitak, ima svoj gubitak, ima svoju dobit i svoj trošak. I to treba jasno reći. I nemam uopće problema s tim da nešto uđe u korpus hrvatskih javnih dobara. To onda u tom slučaju da ljudi to aklamiraju bilo lokalnim, bilo nacionalnim referendumom treba zaštititi, ali je jako intelektualno, ekonomski, institucionalno i nacionalno interesno pošteno reći koji su troškovi toga i koji su bili eventualni alternativni razvoj događaja. Petre? Ovako sada, ovo je jedna od onih tema rasprava gdje tema koja ne trpi zapravo načelnu raspravu i zato je teška. Ja sam sad išao gledati pravne tekstove što o ovome govori. Našao sam nešto, ne mogu sad za emisiju stotine tih tekstova čitati, ali reći ću čisto radi gledatelja da si oni mogu sami pogledati. Jedan tekst koji sam našao od izvjesnog gospodina Jadranka Juga, koji ja ne znam ko je, i neka gospođa ili gospođica Aleksandra Popovski, čini mi se. Pa mogu gledatelji naći to ovako. To su u zbornicima znanstveni radovi. Dakle, ne radi se o članku u nekakvim novinama. Prvo, ove stvari su definirani člankom Ustava Hrvatske, člankom 52, gdje se definira zapravo da se dobra, onda njihovo upravljanje i korištenje mora podložiti specifičnim zakonima. Pa tako imamo zakon o vodama, zakon o cestama, javnim cestama, zakon o zaštiti prirode i tako dalje.
Ali, tu je sad ključan u ovim stvarima je zapravo zakon o vlasništvu i drugim stvarnim pravima. O čemu se radi? Postoje razlike između općeg dobra i javnog dobra. To nije isto u pravnom formatu. Opće dobro po svojoj definiciji, po svojim svojstvima imaju dva kriterija. Prvi kriterij je svojstvo. Dakle, recimo zrak ili voda. To ne može biti podložno stvarnim pravima. Dakle, nitko ne može biti vlasnik zraka niti vode, iako digresija jedna, kapitalisti bi sigurno htjeli biti vlasnici toga i vjerojatno će i biti u budućnosti, ali to je sad druga tema. O kakvoj vodi se radi? Sve vode. Rijeke, jezera i morska voda u Hrvatskoj. Izvori vode? Naravno, rijeke. Ne. To sve spada u opće dobro u Hrvatskoj. U zakonu on koji sam spomenuo, zakon o vlasništvu i drugim stvarnim pravima, navedena je i morska obala. Međutim, ima pravnika koji smatraju da ona više zadovoljava neke kriterije javnog dobra nego općeg dobra, jer oni smatraju da morska obala može biti podložna stvarnim pravima. To jest netko može biti vlasnik dijela toga, netko može držati to pod koncesijom. I to je jedan od tih sporova koji se događaju. E sad, znači, drugi kriterij, znači ovo po njihovim svojstvima, znači zrak ima takva intrinzična svojstva kao i voda, da nitko zapravo ne može biti vlasnik toga, to jest ne može biti podložna stvarnim pravima, ne može se puštati u promet. I to je to ad acta. Ono što ljude rekla, u biti zanima najviše morski pojas. Sad idemo na morski, pomorsko da. Dobro. Ono što si ti rekla, tko se brine o tome, to je članak 3, stavak 3 iz ovog zakona o vlasništvu i tako dalje. Država je za to nadležna, ali onda imate posebne zakone, to je članak 3, opet članak 3, stavak 4, to su koncesije. Dakle, država kroz određene odluke može to davati u koncesije. E sad, dakle, razlika, ću ponoviti, između općeg i javnog dobra je to što opće dobro ne može biti podložno stvarnim pravima. Ne može nitko biti vlasnik zraka. Druga stvar koja je tu jako zanimljiva, postoje nešto što se zove opća dobra i dobra od interesa za Republiku Hrvatsku, to je za državu. Dakle, država može nešto staviti da je opće dobro zakonom. Dakle, zato je to od interesa Hrvatske. A to opće dobro onda može biti nešto što nam ne izgleda da po svojoj strukturi ne može biti pušteno u promet. E sad, dobro, sad vrste općih dobara, ima nekoliko vrsta tih općih dobara. Ovo pomorsko pravo, ono bi prema nekim pravnicima ovako, i tu je sad nekakav taj spor, nekakva, ne znam, možda siva zona, ne znam kako, to pravnici ipak moraju reći, spada ovaj dio gdje država ipak od toga želi pravedno s tim gospodariti i dati ipak nekakvu korist od toga imati. Zašto? Zato na obali žive građani, ali na obalu dolaze strani građani koji ostavljaju svoje novce ovdje i Hrvatska od toga ima korist. Zato to treba jako, jako dobro regulirati. Ono što meni fale ovdje, ja nisam vidio nacrt zakona. Jesi ti vidjela? Prema novom nacrtu zakona, navodno 50% plaža koje se nalaze unutar naseljenog područja mogu biti dane u koncesiju, ali neće smjeti biti ograđene. Tako znači je. Svatko će moći doći je. I staviti to, svoj da, ručnik. Budući da ja nisam vidio nacrt zakona, ali sam vidio ono što sama vlada govori TEPA svom zakonu na njihovim stranicama. Oni tamo kažu da su poboljšali određene probleme koji su prije bili u ovom zakonu o vlasništvu, to je zakon o pomorskom dobru i morskim lukama, da je to poboljšano. Sad treba sjediti, stvarno izgubiti možda dan vremena i uspoređivati ovaj s onim zakonom, mi nismo pravnici. Tako da paušalno o tome govoriti ja neću. Ovdje samo treba sada vidjeti što su ovi koji su savjetovali, javno savjetovani, do čega je to došlo, do čega je to dovelo i kako će to vlada zapravo u parlamentu braniti. To je, ja ne mogu paušalno govoriti, a zakon je loš. Ne mogu, nisam ni vidio ni ovo ni ovo. Moram usporediti i onda mogu reći je li dobro ili loš. Ljudi koji prosvjeduju, ja njih razumijem. Ljudi prosvjeduju, čovjek živi na obali, probudi se, makne zastor i njemu je more. Uđe mu u oko i u grlo i ja njega razumijem. On misli da će mu doći Hans i Fritz iz Freiburga i izgraditi tu nešto što... Hotel, uzeti koncesiju na 99 godina, mijenja se i taj pravilnik oko koncesija. Meni nije logično da će to ipak država dozvoliti. Radi se o tome kako će oni s tim zapravo raspolagati, a tu je sad navedeno definiraju se pojam plaže, razvrstavaju se. Druga stvar,
dozvole će se temeljiti na natječaju, a ne kao prije umjesto koncesijskog odobrenja. Ja ne znam ko je davao to odobrenje, ali vjerojatno lokalna samouprava. E sad, on kaže ovako. Osnovni uvjet za obavljanje, ono što je vlada sebi kaže, tepa za svoj zakon, odobravanje određenih uglavnom uslužnih djelatnosti na pomorskom dobru. I ja moram priznati, ja siguran sam da ograđivanje plaža vjerojatno kroz ovo neće biti dozvoljeno. Ograde se miču. Da, ali sigurno će mu to netko maknuti. Ograde se miču, ali vjerojatno plaža koja je pod koncesijom će imati, ne znam, 50 ili 70% ležaljki koje ćeš morati da bi došao platiti. A ostalo onaj prostor ko prvi... Ja mogu ono što mogu reći iz moje, kao ovako, iz moje dojedeške ove sfere. U Ohridu su oni tamošnji, aj opet namjerno ću upotrijebiti riječ, ovdje lokalni politički klošari su napravili katastrofu i onda im je došao UN UNESCO i im je rekao, vi želite imati ovo pod zaštitom UNESCO-a? Želimo. Onda mi će to i maknuli su sve. Ja sam se ljeto skupala i tako je to završilo, ne? Na Ohridu i nikome nije spričala. Petre, kakvih su ideologijskih polazišta bili ti lokalni klošari? Pa, znaš što, ja bih vrlo rado rekao, ali mama će se naljutiti. Nemojmo širiti temu. Matija, u društvu koje je ovako kako je, gdje se zarađuje od turizma i živi, kako bi bilo najpoštenije urediti pristup općem dobru koje, ili javnom dobru koje zovemo pomorsko dobro, morska obala i slične prirodne... Čini mi se da u konkretnim danostima nema potrebe inzistirati ni na čemu što bi moglo odvojiti hrvatske državljane od pristupa hrvatskoj obali i tim spomenutim plažama, dakle svakom komadu hrvatske obale. Ono što je posebno zanimljivo kad se prate medijski istupi o ovom zakonskom prijedlogu jest kako dijametralno suprotno ovi koji su na vlasti i oni koji su u oporbi, a treba naglasiti, kao što je Lana rekla, da ovi koji su u oporbi su svih ideoloških provenijencija, od uvjetno rečeno ljevice do desnice, potpuno suprotstavljeno gledaju na ne samo to je li ovaj zakonski prijedlog dobar ili loš, nego čime će rezultirati kada počne njegova konkretna primjena u praksi. Tako iz oporbe možemo čuti kritiku da će, dakle, hrvatska obala, ako sve svedemo na ono temeljno, biti nedostupnija hrvatskim građanima nego do jučer, a od strane vladajućih čujemo da će biti dostupnija jer će se maknuti ograde. Dakle, možda bi se moglo reći, ako sada postoji, kao što smo mogli čuti u javnosti, 18 ograđenih plaža u Hrvatskoj, da će, to bi bila najoptimističnija projekcija, ovim realizacijom možebitnom ovog zakonskog prijedloga doći do toga da nestanu ograde sa hrvatskih plaža, ali da bude znatno više plaža koje su pod koncesijom, pa će samim time one biti protočnije, iako opet u tim određenim postocima, bilo 50%, bilo 30%, što onda opet dovodi pitanje provedivosti u praksi, tko će to kontrolirati, na koje načine i tako dalje. Lučka kapetanija. Meni je posebno zanimljivo što pri analizi zakona, zakonskih akata ili zakonskih prijedloga u Republici Hrvatskoj, javni akteri tome pristupaju ne kao da je riječ o nečemu jednoznačnom i lako shvatljivom, nego kao da je riječ o Talmudu ili I Chingu ili Nostradamusovim proročanstvima i onda je moguće imati dijametralno suprotna proročanstva o tome čime će rezultirati realizacija tih konkretnih zakonskih prijedloga. Dakle, kad razmišljamo zašto su zakonski prijedlozi, zakoni pisani nedokučivo ili dvoznačno ili unutar sebe proturječno, možemo doći do dva zaključka. Jedan je da su zakonodavci nesposobni, da ne mogu napisati jednoznačno lako primjenjiv i tumačiv zakon. Drugi je da otvaraju prostor za lov u mutnom, dakle da prividnom regulacijom nereguliranih problema u, recimo, ovladavanju i dakle, pristupu javnome dobru zapravo omogućuju ovo čega se oporba plaši. Ako ćemo proširiti priču, ona nije samo politička, postoji nadideološki, ali i izvan politički konsenzus da ovaj zakonski prijedlog nije dobar. Dakle, Lana je spomenula Hrvatsku akademiju znanosti i umjetnosti, čini mi se. I opet, sam ih spomenuo i naravno postoji čak i doza samokritike kod zakonodavca, odnosno ministar Butković je najavio neke promjene prije konačnih verzija zakona koje bi trebale doći. Osvrnut ću se još na ovo što je Lana rekla kao žitelj tog dijela grada
gdje se planira graditi spalionicu medicinskog kako otpada. Kako baš svi žive tamo? To je elitni kraj, malo. Tako da nije to naravno slučajno. Dovoljno je reći samo da u gradovima koji imaju više iskustva sa zbrinjavanjem otpada ili su bolje od Zagreba pozicionirani na ekološkim top ljestvicama gradova koji reguliraju otpad, imaju tu praksu da se spalionice neobičnog, nego vama čiste, medicinskog, vama odvoze smeće medicinskog otpada. O tome bi se dalo razgovarati. Možda u nekoj digresiji o tome bi sigurno i Petar rado progovorio s ovom metaforikom koji se već dotaknuo u kontekstu Ohrida. Dakle, u drugim gradovima u zapadnoj Europi obično su takva postrojenja izvan grada ili na rubovima grada. Dok i sami zagovornici izgradnje te spalionice medijski priznaju da će doći do malog ili nekakvog, ali da će doći do oštećenja kvalitete zraka u tom dijelu Zagreba. Pa mi smo isto trebali imati jednu bolnicu na rubu grada, ali evo nije što je problematično, dobro i grad se k tome širi. Ali graditi spalionicu par stotina metara od Park šume Maksimir i par kilometara od Jelačić placa možda nije razumno. Dakle, jedan ovako... Pored vrtića, škola... A što vi građani elitnog tog kvarta, što vi predlažete? Ja tu moram urgirati. Mislim da bi, to je bila naravno šala, mislim da bi rubovi grada bili prikladniji za to. I ako mogu uputiti jedan aktivistički vapaj, on bi bio u pogledu hrvatskih zakona da se manje počnu pisati nalik proročkim tekstovima sa nedokučivim sadržajem u koji treba pronicati kroz meditaciju i kontemplaciju i koji mogu ući samo inicirani i da postanu razumljivi ne samo pravnicima ili političkim pravnicima, nego i običnom čovjeku i da se time ukloni visok stupanj potencijalne zloupotrebe koji nije karakterističan samo za ovaj zakonski prijedlog, nego općenito za velik dio zakonodavstva u Republici Hrvatskoj. A što misliš ti, Aleksandre, što recimo se zapravo ne zna dobro kod nas dokud seže pojas pomorskog dobra, a da ne kažem nered u katastaru i zemljišnim knjigama, problem. Gruntovnicama ali oko... Pazi. Tu imaš vječnu igru između deklaratornog i stvarnog. Deklaratorno svi će ti jamrati protiv toga, a onda kad ideš ponaosob analizirati, svako je smuljao neki svoj vrt, smuljao malo da, nešto. Da, ima građana koji su zatvorili neka pristup rodbina, moru, jedna, nasuli more. Jedna 64-tina je, ne znam, u Čileu, netko drugi je u Australiji, pa ono pusti, nek se zataška, ajde koristit ću. I na tragu toga ti ćeš u pojedinim trenucima čuti nešto što bih ja rekao da jest granično galamđistvo koje dolazi sa dijelova obale, bio bih puno uvjereniji da su im namjere zaista tako plemenite kada bi u svo ostalo doba godine rješavali one stvari koje direktno ubijaju hrvatske plaže i hrvatsko more. Kada se ne bi izljevala kanalizacija, kada bi te plaže bile čiste, ne se gušili u smeću, pogotovo uza svu ogromnu količinu novca koja se tamo slijeva. Kada bi to uredili, onda mi se čini da bi argument u ovakvim trenucima bio malo snažniji. Inače, ta vječna borba između privatnog, javnog i ekološkog, pada mi na pamet knjiga kome sjećanje služi Robust Political Economy jednog britanskog hajekijanca koji je debatirao sa Robertom Skidelskijem, sa najzvučnijim keynesijancom koji je stupio na pozornicu u doba one krize od 2007. Nadalje, on je dokazao, koristeći katastar, koristeći stanje i općenito državnu ekološku inspekciju u Britaniji, da je ograničena, pazi sad ovo, privatizacija malih potočića u zabačenim dijelovima Britanije, vraćanje tih potočića obiteljima koje su bili vlasnici tih malih dobara kroz, ne znam, 17., 18., 19. stoljeće, učinila više u zaštiti toga sa manje izljevanja otrova i sušenja, ubijanja životinskih, odnosno ribljih vrsta koje su unutra živjele, nego da ti o tome brine neka troma centralna vlast daleko koja ne osjeća direktne reperkusije tog trovanja. Ne kažem da ti to možeš ekstrapolirati na makrorazinu jedne države u svim segmentima, ali mislim da malo načinje ovaj narativ o tome da je to nekakav križarski rat između javnog, privatnog i ekološkog. Ta vizija je, evo ja ću samo kratko, ta vizija je privlačna, čak se donekle približava onom distributizmu koji je promicao Chesterton. Htio sam reći također da će se dobronamjerno zakonodavca u ovom slučaju vidjeti po tome koliko će i hoće li prihvaćati amandmane na svoj zakon. Da.
Da, ovo kad dođe u drugo čitanje. Ovo što ste sada govorili, to je specifično za Englesku. Dobro, ali Englezi imaju magnu kartu koja je regulirala to još prije 700-800 godina. Pa naša se zakoni temelje na rimskom pravu da, također. Naravno, ali, dobri broj stanovništva. Ti to recimo pokušaš učiniti u Indiji raspad. Da, da, i zato kažem. I pitanje tko to privatizira. Da, ali, jesu li to potomci nekadašnjih vlasnika ili su to ljudi iz stranih zemalja ili korporacije ili turistički magnati? Da, evo sad još nešto malo teorije koja se tu treba dati. Mi u Hrvatskoj primjenjujemo, to sam ja naučio iz ovih tekstova, njemački model. A njemački model je takav da javna dobra stavlja u stvarno pravni promet. Dakle, mogu biti vlasnici. Imate francuski model koji je drugačiji. On javna dobra gotovo da izjednačuje s općim dobrima. Rekli smo da su opća dobra po svojoj definiciji ne mogu pripadati u stvarni, ne mogu ulaziti u stvarno, pravne odnose. Dakle, Francuzima je to rigoroznije. Koliko funkcionira, da li funkcionira, ne znam. A tu treba još dodati još dvije zapravo stvari. Javna dobra se dijele još dodatno. Znači imate javna dobra u općoj uporabi i javna dobra u javnoj uporabi. Ovo javna dobra u javnoj uporabi, ti si spomenuo, to su recimo zgrade ministarstva i tako kulturne dalje. Da, recimo, vjerojatno i HRT bi tu spadao. Ovo je sama zgrada. Pa, čuli smo da smo mi javno dobro. Sustav javnog zdravstva je pitanje javnog dobra. Nije nužno da sam ja javno dobro i ova emisija, ali zgrada je sigurna. E, to. Ali sad ovo, javna dobra u općoj uporabi, tu vjerojatno ima možda malo lufte, da tako kažem, ali ja nisam sklon vjerovati da je zakonodavac tako naivan da napravi nekakvu glupost, bar ne namjerno. To se može propustiti, ali to se rješava amandmanima i onda se tekstovi pročišćavaju i onda zakon ide dalje. Ovo je zakon koji sam ja gledao, to je mijenjano bar desetak puta. Vi vidite po Narodnim novinama i znate da je to mijenjano. Tu oko ovih stvari, tu je po mom mišljenju taj rasap između onoga što Hrvatska želi zaštititi, uključivo i svoju kulturnu baštinu i sve što se može na taj način zaštititi da bi se hrvatski duh zaštitio i gdje ona želi biti, to imati u prometu zato da se od toga zarađuje. Pazite, ako vam svi Hrvati odu u Njemačku, i onda vi zaštitite sve što ste zaštitili u Hrvatskoj, onda što ćete napraviti? Dakle, mora se negdje to nivelirati. Ja mislim da ovo što je Aleksandar rekao, lokalnim zajednicama, pod pretpostavkom da će se časno ponašati, ako se zna, taj barba tamo, to je njegov pradjed u 17. stoljeću bio vlasnik ovoga na neki način. Ja, to se mora riješiti, knjige, zemljišna i gruntovnica, to se mora srediti. To je isto najprije. Taj problem koji se ovdje javlja, te gruntovnice, katastari, to je zbog socijalizma kod nas je u principu u rasulu katastrofa. Interesantna je ta međuigra. Naši ljudi su fascinantni. Oni će, u redu sad, neko će reći poopćavaš, ne možeš, to na svakoga, slažem se, ali zanimljivo ovako to malo promatrati sa strane. Jako ih to sve smeta, a u svakom trećem, ajde, neću pretjerivati, dalmatinskom mjestu, kanalizacija direktno u more, plaža zatrovana. Ne, ja ću dati drugi primjer. Mogu ti dati samo kratko drugi primjer. Svi vole hrvatsku kunu, nitko nije štedio u kuni, svi štede u eurima. Da. Svi bi kao uređeni katastar, ali ne bi onda rušili svoje nekakve nastambe koje su onako ofrlje smuljali, bilo u socijalizmu, bilo u Republici Hrvatskoj. Ali to evo, je onako jedna vrlo licemjerna igra. Ja ću ti dati drugi primjer. Ja to znam iz mojih kolega koji se bave zaštitarstvom, zaštitom prirode. Neću sada spominjati niti imena, niti mjesta u Hrvatskoj, ali recimo na moru, tamo gdje je zaštićeno, gdje vi ne možete loviti mrežama. I vi imate nekoliko brodica koji tamo imaju mreže i imate policijsku... Znači, ovo što ja govorim, ne govorim na pamet, nego to su govorili moji... Svi znamo, mi imamo, svi mi ljetujemo na moru i znamo, na mi smo kongresu, na biološkom kongresu su ovo govorili moji kolege. Pa ako me netko sada želi optužiti da sam nekoga napao, nek se obrati mojim kolegama. A oni to imaju dokumentirano. I stvar je sljedeća. Lokalni policajac i lokalni ribar. Ne može to funkcionirati. Vi morate dovesti Lojzeka u Dubrovnik kaznene kod Vlahe i to će onda funkcionirati. Lojzeka u Dubrovnik, a Vlahu u Subotić. Znaš ko je to zadnji radio? U Malu Subotić. Jako zloglasni primjer iz povijesti. To je zadnji radio zloglasni kralj Aleksandar. Mi ovdje govorimo o pitanjima javne uprave, govorimo o pitanjima javnog prava i tako dalje. Stvari naprosto nisu dobro posložene. Petar je rekao pod pretpostavkom da će časno. Mislim, mi tu pretpostavku u Hrvatskoj naprosto ne možemo. Ajde, dopuštite. Ne možemo računati. Ne postoji osoba koja je ljetovala u Hrvatskoj da na svoje oči nije svjedočila kako se pogodovalo nekom rođi da se sagradi neki mulić za njegov brod. Ili da neko rade, zatvori pristup moru između dvije kuće, to proglasi taj put svojim. Da se rade vrlo razne nelegalne akcije i tako dalje. I upravo je tu
uloga države, upravo je tu uloga zakonodavca da sredi i uredi te stvari. Ono što je problematično s novim zakonom je da to ne uređuje, nego zapravo sve ostavlja u toj nekoj sivoj zoni gdje se po iznimci to može i ne mora prihvatiti. Dakle, stvar, ako imate zakon koji u svojim osnovnim definicijama nije jasno definiran, gdje pomorsko dobro kao takvo nije jasno definirano, onda vi imate problem. Govorim o ovom konkretnom zakonu, ali stvar... Dobra definicija stvar zakona, može ići šire. Kazne su sigurno slabe. I tu je ono na što upozoravam i kad sam spominjala i spalionicu. Nova i... kazna će biti 130.000 eura za nezakonitu gradnju na pomorskom dobru. Ali nije to samo stvar kazne. Naravno, postoji dakle, taj sustav koji će kažnjavati. Tako da, opet je pitanje ko će koga kažnjavati. Pa mislim, znamo kako se u Hrvatskoj... Pa u Hrvatskoj imamo situaciju da su nam... To sam jednom i napisala, da su nam jamac stručnosti, kumstvo i prijateljstvo, a transparentnost opcija u Photoshopu. O čemu razgovaramo? Dakle, puno se stvari treba riješiti prije ovog zakona, neki drugi zakoni, pitanje tih stečenih, složenih imovinsko-pravnih odnosa, to ništa nije riješeno. Međutim, ja ću se vratiti na ono što mislim da je izrazito važno za sve nas. Ako želimo da nam javno dobro bude dobro, onda ne možemo ne dopustiti našu vlastitu participaciju u različitim političkim procesima. Što znači od ovoga što je Aleksandar detektirao određena licemjerstva, da onda i mi poštujemo neke zakone ako želimo da zakoni štite naše javno dobro, ali i da se uključujemo u sva pitanja zapravo koja se tiču javnog dobra. Da smo se spremni izbore. Organizirati, da izlaziti na izbore, da, ali to je pitanje reprezentativne demokracije, a mi ako želimo da nam bude dobro, moramo naučiti što to znači participativna demokracija. I kažem, upravo kroz ovaj primjer koji mi se desio u Kvartu, sam vidjela koliko su ljudi zapravo kompetentni naučiti neke stvari. U par dana vi čitate studije, u par dana koristite stručne terminologije, u par dana saznate da postoji zakon o pravu na pristup informacijama, da postoje adrese na koje se možete javiti, da postoji javno savjetovanje na koje možete sudjelovati. Dakle, saznajete različite demokratske alate kojima možete zapravo utjecati i biti dio kreiranja politika koje vas se itekako tiču i mislim da je to jako važno. Drugim riječima, kršenje javnog dobra poticajno je za obrazovanje stanovništva o načinima demokratskih participacija u društvu kao jedna paradoksalno poučna aktivnost, iako možda opće društveno štetna. Voljela bi da se ne krši, ali kad se već krši, eto, polažem nadu participaciju. Ima pozitivnih nuspojava, da. Mi prelazimo na drugu temu, vraćamo se nakon kratke pauze. Matija, hoće li unapređivanje digitalne inteligencije čovjeku donijeti korist ili nešto drugo? To jest, koje će biti nuspojave ovog što smo oduševljeni, što postoji chat robot s kojim mi možemo razgovarati, postavljati mu pitanja, on nam vraća intelektualno, ono nam parira i slično. Dakle, bolje od mene možda da neka progovori chat robot s kojim sam razgovarao uoči emisije u istraživačke svrhe. Naime, želio sam ga nagnati da na temelju argumenata koje sam ja upotrebljavao u raznim svojim na internetu dostupnim tekstovima napiše kritiku samoga sebe, kako bih je ja sročio. Isprva nije išlo lako, nije bio upoznat sa mojim opusom, pa nakon što sam mu s njime podijelio nekoliko poveznica na svoje tekstove, on je u trenutku napisao sljedeće. Citiram. Iz ovih tekstova Matija Štahan kritizira suvremenu tehnologiju i umjetnu inteligenciju zbog njihove uloge u dekonstrukciji ljudskosti i stvaranju novog totalitarizma. On se protivi transhumanizmu zbog zabrinutosti za budućnost ljudske vrste, kada bi tehnologija preuzela kontrolu nad ljudskim životima. Također upozorava na opasnost od korporacija poput Muska, Gatesa i Zuckerberga koje koriste tehnologiju da bi uvodili ljude u transhumanizam. Štahan kritizira ove tehnologije zbog njihove uloge u dekonstrukciji ljudske naravi, tu se malo ponavlja, i stvaranju novog oblika totalitarizma. On se također brine za utjecaj tehnologije na ljudsku slobodu i neovisnost, te smatra da bi se ljudi trebali suprotstaviti trendu tehnologizacije života. Evo, sad si upravo objasnio kako taj robot radi. On treba puno informacija.
ključnih riječi da bi mogao iz toga napraviti tekst. Dakle, on na internetu skuplja sve informacije i onda to uobliči u tekst koji zapravo izgleda kao da ga je čovjek pisao. On ima široku bazu podataka, sam po sebi još uvijek neke buduće generacije konkretnog ovog ChatGPT sustava vjerojatno će biti povezane s internetom. Za sad nije, zato i nije mogao sam da, po sebi da, za sad trenutačno povući znanje, baza mu završava na 2021. Točno, ali nije sam po sebi spojen na internet, tako da ne može povlačiti primjerice moje eseje u kojima izražavam svoju tehnofobiju. Međutim, kada mu se ponudi neka građa, on iz toga vrlo brzo može izvući neku sintezu. Iako paradoksalno, ja kad sam se trudio upoznati ga sa svojim stajalištima i u razgovoru s njim doći do toga što bi bila moja kritika njegova postojanja, više sam se pomučio nego što bih da sam sam morao jednostavno sažeti svoju kritiku te aplikacije. I također, još uvijek nije riječ o savršenoj umjetnoj inteligenciji jer je podložna i koje kakvim pogreškama. Naprimjer, to je prototip koji je u razvoju. Pa je, recimo, u kratkom razgovoru s njime gdje nisam iznosio nikakve manipulacije o sebi. Nakon nekog vremena pitao sam ga što znaš o Matiji Štahanu. On je rekao, Matija Štahan je britanski filozof, sociolog i teoretičar tehnologije koji se kritički odnosio prema suvremenoj tehnologiji i njezinom utjecaju na društvo. Štahanov rad obuhvaća analizu problema poput tehnokracije, nejednakosti i kontrole, te kako tehnologija može biti korištena za stvaranje totalitarne države. Njegove knjige The Future of Technology i Technology and Power ključne su u razumijevanju njegovih kritika i teza. Samo tako. Tako da još uvijek ga je moguće nadmudriti, još uvijek je moguće natjerati ga da prizna. Da, kaže da griješi čak u matematičkim i logičkim zadacima, upravo, isto griješi. Tako, Petre, kako se tebi čini u znanosti neki već navode u člancima umjetnu inteligenciju? Ima li smisla uopće smatrati ga koautorom znanstvenih radova? Gdje to vodi ili ga samo treba onim zahvalama ipak spomenuti ponekad? Je. Čekaj, da li ću moći govoriti? Popisi malo vode. Iako ne piješ tu vodu, znam. Ba ne ovako sada. Ovo, znači, treba napraviti razliku između umjetne inteligencije, artificial intelligence i strojnog učenja, machine learning. Ovo ovdje bi bilo više strojno učenje. Naime, o čemu se radi? Strojno učenje je primjena umjetne inteligencije u sakupljanju podataka i stvaranju nekakvog rješavanje nekog zadatka. E sad, umjetna inteligencija bi trebala biti ono nešto što bi moglo simulirati ljudski način razmišljanja. Da smo do toga došli, ne znam, to neka kažu ferovci, ovi koji se s tim bave. Trik je u tome da oni koriste neuralne mreže koje su algoritmi s pomoću koje oni mogu tako nešto raditi. E sad, ja nisam išao s ovim strojem razgovarati, nemam ja vremena za takve stvari, priznajem, ali drago mi je da ste vi svi to napravili. Da, i to ovo, na hrvatskom se razgovara. Da, na hrvatskom, da. Ovo spisanje znanstvenih radova, to mi je, to si mi ti poslao da je Indeks ili ne znam ko objavio to. To sam gledao, to meni mi izgleda bez veze, ja bih to skroz zabranio. Nema što umjetna inteligencija pisa znanstvene radove. Može ju se koristiti recimo za skupljanje podataka, za analizu podataka, za ne znam što. Za ali pomoć, ja bih rekao za da pomoć kao što nam je Google pomoć. Što ti to govori o znanstvenim radovima? Doduše, ja nisam vidio kakav znanstveni rad je napisao. Je li napisao znanstveni rad iz društvenog područja, humanističkog područja, gdje mora metafiziku upotrebljavati? Ali kako to da je mogao naučiti nešto što je toliko, navodno, da, delikatno, individualno, čekaj, gledaj, kompleksno? Da, to je zanimljivo pitanje. Znači, što postoje neki obrasci u pisanju znanstvenih radova? Ne postoje obrasci u pisanju znanstvenih. Ovi koji su jako produktivni, oni ih koriste, te obrasce. A drugo, ovi koji su ne samo produktivni, nego razvikani, oni de facto imaju šablonu i onda samo dodaju nove podatke. Ok, metodologija je jedan dio priče. Što je sa inovacijom? Ako može inovirati, što ja ne volim takve stvari raditi. On ako može inovirati, onda će ga koristiti kompanije. Prije svega i gotovo. Nemamo. Ili će ga država zabraniti, koristit će ga vojna industrija i priča staje. Ono što će pustiti nama civilima, običnima, to će biti nešto što je prva ili druga generacija, dok će Pentagon i ovi ostali imati sedmu generaciju. Tako da to opće, ne treba opće s tim imati dilema. Ali recimo uspio je skoro proći nekakvo testiranje koje se sastoji od tri dijela ispita za medicinsko licenciranje. To sam negdje ne, pročitala. Pa strojno učenje u medicini se, i u farmaciji se zapravo dugo vremena i koristi. Zato jer smatra se da bi moderna medicina se sastoji od primjene protokola. I sad imate jako puno podataka kroz
slučajeva, kliničke slike, povijest bolesti pacijenata koji su prošli, ne znam, za njih, ovisi koliko mu date da ispročita 50, 100 godina ako imate dobre podatke, onda on može predlagati određene stvari. To se koristi u medicini, to znam. Koristi se i kod ovih stvari za lijekove. Ovo za znanost, znači, ja tvrdim da, ja to tvrdim, sad u redu je da me Ferovci ili ne znam ko napada, sve u redu, to mi ništa posebno ne smeta. Ili da te sam on, Chatbot, ja sam, napada? Da, ja sam, sve u redu, ja sam biolog. Dakle, evolucija nam omogućava da se sustav biološki trenira i na taj način se usavršava. Ovo usavršava uzmite u navodima zato jer usavršavanje bi značilo da ide prema nekakvoj točki, a to onda uključuje u priču teleologiju, a to po definiciji moramo odbaciti. Jedino teleonomski, gdje ona verzija koja je bolja, koja je prošla, selekciji odabir je sposobnija nešto učiniti od ove prve. On će vjerojatno u tom smjeru ići. Da li ćemo mi uspjeti s ovim napraviti kreativnost kakvu ima ljudsko biće, ja moram priznati da ja u to sumnjam. Jer znanstvena kreativnost... A kritičko mišljenje, razumijevanje, nijansi, upravo tamo je. Ovo što je Aleksandar... sposobnost etičkog donošenja da. Odluka. Za etičko donošenje odluka, s obzirom da je etika također šablon, moral ne, ali etika je šablon, on bi tu vjerojatno mogao nešto napraviti, s obzirom da etika je kodeks ponašanja oko kojeg smo se mi dogovorili. On će pročitati te kodekse i onda će predložiti slučaj je li ovaj može ići na umjetnu oplodnju, je li ovima treba dati dijete ili ne. To je vjerojatno liberali ciljaju na te stvari. Tako da ova priča sa transhumanizmom od Štahana nije uopće se zanemariti. Ali ovo pitanje što je Aleksandar postavio. Dakle, scientific research and science ni u kom slučaju nije isto. Zato je se researchom mogu baviti visoko sofisticirani tehničari koji znaju zanat. I to je ono što moderna de facto znanost se u velike svela. I zato imamo sustave poput Obzora, sustave ne znam poput čega, koji daju šablonizirane projekte. Dakle, oni recimo kažu, napiši nam što ćeš ti iz ovoga izvući sljedeće 3 godine. Čovjek koji se bavi kreativnom znanošću može jedino napisati kako će to probati napraviti, a ne što će dobiti, jer to mogu napisati ljudi koji se bave istraživanjem lijekova. Zato je to tehnička stvar, a ne kreativna stvar. Tako da ovaj stroj da napravi nešto kreativno, poput Einsteinove teorije relativnosti, poput Mendelovih pravila, poput Darwinove teorije evolucije, apsolutno tvrdim da to neće moći napraviti nikada, ali dobro. Tu je i pitanje umjetnosti. Još da. Prije pola godine postojali su neke naprave slične ovoj koje su bile u stanju ispisati čitave neispisane Šekspirove drame o razno raznim temama, ovisno o tome što se unese u sustav. Dakle, to su aplikacije već sad dostupne. Točno tako. A tako kao se pišu bestselleri. Što to znači što dramski pisci, novinari, profesori, ugroženi programeri čak? Pa, na primjer, ta zanimanja ugrožena. Donekle jesu, iako ja sam ovdje esencijalistički nastrojen, čini mi se da stroj nikad neće moći zamijeniti čovjeka, no svakako otvara zanimljiva pitanja u kontekstu umjetnosti i općenito kreativnosti. Aleksandar, što misliš kad dođe ta generacija, još generacija tih robota, pa kad, da li će biti recimo normalno da si za doma imamo takvog robota s kojim ćemo komunicirati, razmjenjivati neke umne razgovore koje će nam praviti društvo? Misliš li da će se ljudi još više otuđiti kad dođu u upotrebu svakodnevnu ovakve sprave? Kao onaj hologram u Blade Runneru koji se pali po potrebi. Ta generacija je već tu. Ljudi upadaju u zamku i sude stanje umjetne inteligencije po Chat GPT robotu. To je jedna tisućina onoga što umjetna inteligencija trenutno radi, to što nama nije vidljiva, što je ne znam, u domeni američke, kineske vojske, to je nešto sasvim drugo. I meni zapravo što više o tome čitam, što više to pratim, iako nemam deističko polazište, meni se čini da zide to polako prema posljednjim vremenima. Znači, najinteresantniji dio Biblije je taj o Ivanovoj apokalipsi i čini mi se da tu imaš ono što se zapravo naziva singularitetom. A što to znači? To je jednosmjerna cesta koja ruši sve voljne momente pred sobom i dovodi do rezultata na koji više nitko ne može utjecati, bilo individualno, bilo kolektivno. Često se ljudi u ovakvim raspravima razbacuju se pojmom totalitarne države, zaboravljajući da totalitarna država ima voljni moment. On je uvijek središte vlasti, bio to diktator, partija, vojska, ali postoji neka volja koja spušta odluku. A ovo što je apokaliptična verzija umjetne inteligencije, da će biti eliminiran kompletno voljni moment. I tu,
kako popularna kultura čak i nekoliko desetljeća prije daje ne odgovore, ali danas lutiti neke stvari. Onaj Skynet iz Terminatora, on je upravo specifičan po tome da može gasiti, paliti električne mreže, da može upravljati vozilima, da može zatvarati granice, da može na kraju loviti ljude kao što su ljudi lovili stoku i brendirali, odnosno stavljali joj određene, navodno i Pentagon može određene serijske brojeve. I kad tome ide, onda ove ljudi se tješe, kažu, to je bila cijela jedna generacija, jedno desetljeće samotješenja koje je otprilike govorilo ne može ovo, ne može ono. Pa ovako se govorilo, ne može, umjetnost je ipak dar, neki kaotični dar, talent, žar trenutka. On, ajde, malo ću se prizorno izraziti, posauga par milijuna slika iz ljudske povijesti, bilo amaterskih, bilo profesionalnih, i počeli su kreirati ono malo što procuri iz tih, ajde uvjetno rečeno, ne tajnih laboratorija, ali iz tih još sad malo zatvorenih domena gdje se najnovija generacija umjetne inteligencije koristi. Tebi izađe nešto što kada bi čovjek to kreirao i da još pogodi trenutak i pozornicu, to su slike vrijedne desetke milijuna dolara. Onda se otprilike kao kažu, ne može on ljudskom biću pristupiti pošto nije ljudsko biće, pa se ne može baviti psihologijom, psihijatrijom. I to uspije skenirati ličnost, izvuče, gleda. Jer što je umjetna inteligencija? Ona nije samo neki kod, ona ti gleda, odnosno jest kod, ali ona ima i ovu vizualnu komponentu, gledati, ne znam, znojiš li se, plete li ti se jezik, ide li ti nešto, pa ti tu. I onda zna točno koliko to težinski može utjecati na ljudsku osobnost, sluša kako govoriš, boju glasa, ton glasa, poskakivanje, način izgovora, pa uspoređuju istu riječ nakon određenog pitanja. Pitate nešto, izbacite iz takta i gleda kako ćeš istu riječ izgovoriti nakon toga. Kolike su pauze u... Znači, doslovno te snimi. I zato ja koji sam ono tradicionalno uvijek bio snažni antropološki pesimist, a umjereni, ograničeni tehnološki pesimist, postaje mi samo pomalo tehnološki pesimist. Lana, već su u američkim javnim školama počeli zabranjivati kao chat robota kao alat. Što nam to govori? Mislim, pa imamo i druge, ne znam da li je Google zabranjen, da li su druge stvari zabranjene. To nam govori da smo mi ljudi skloni zloupotrebi određenih alata. Ja samo moram se kratko referirati na Aleksandra, to ne mogu propustiti, Ivanova apokalipsa nije nikakav proročki tekst, on je kritika sistema ondašnjeg tada. On ima više dimenzija. Jedna dimenzija je proročka. Možemo interpretacija. Pazi, za ovim stolom imamo četiri teologije. Imaš rimokatoličku, imaš onu istočnog obreda, imaš tvoju protestantsku i moju neoliberalnu. I sad o kojoj tu govorimo teologiji? Neću ulaziti u raspravu, jer će nas odlučiti naše teme. Vraćam se dakle na umjetnu inteligenciju. Mislim da je važno ovo što je rečeno, da prije 10 godina smo mislili oj, to neće još 50 godina i tako dalje. Mi dalje govorimo o artificial narrow intelligence, tako zvanoj. Još uvijek ne govorimo o toj super umjetnoj inteligenciji, general umjetnoj inteligenciji koja bi dosegla stupanj svjesnosti. Dakle, to još uvijek postoji samo u teoriji. Misliš da se radi, da neko kao što je radio na ovom svakako, sad postignuću, to je teorijski ne radi na onom kojem se super sigurno, postignuću. Ljudi sigurno rade na tome, postoji teorija oko toga i tako dalje. Međutim, mi smo još uvijek na ovoj fazi gdje ne pričamo o svjesnosti, iako nam se može činiti da ta umjetna inteligencija ima svjesnost, a s obzirom na kojoj razini spremna ne samo odgovarati, nego stvarati umjetnička djela i tako dalje, to ne dolazi iz nekakvih tajnih laboratorija više 2020. Treće, to je već dostupna tehnologija. Imate aplikacije gdje vam AI zapravo pomaže u različitom djelovanju. E sad, nikad ne volim zapravo, zanimljivo mi je pratiti šta se događa u tom području. Ali mi je izrazito nezahvalno bilo šta prognozirati ili biti ili pesimistična ili optimistična, zato što mislim da je AI kao i svako drugo oruđe, da banaliziram stvar, vi lopatom možete okopati vrt, možete ubiti čovjeka. Mislim, svjesna sam da nam ljudska povijest pokazuje da smo itekako spremni zlopotrebljavati stvari, da se zapravo najviše razine razvoja tehnologije koriste
tajno, u vojne svrhe, ne u svrhe općeg dobra. I onda mi je zapravo jako zanimljivo i pratiti te rasprave gdje s jedne strane imate pesimiste, ljude koji su tehnofobični poput Matije gdje vide tu raščovječenje, a imate onda ljude koji su totalni optimisti koji smatraju da će zapravo nama razvoj umjetne inteligencije omogućiti logistički da olakšamo naše živote i da bolje živimo. Sjedimo doma i sve od doma. Ali meni nije jasno. Dakle, ako želimo olakšati ljudima živote, pa mi onda trebamo razvijati tehnologije koje će kopati rudnika umjesto ljudi, a ne koje će pisati pjesme umjesto ljudi. Valjda je cilj da niko ne kopa, da svi pišemo pjesme. Tako da tu je tisuću pravaca u kojima možemo s tim krenuti, od kojih će neki biti planirani, ali od kojih moramo biti svjesni da će biti jako puno slučajnosti, nenamjernosti koji će onda odvesti u neke druge pravce. Tako da velim, meni je jako teško prognozirati, ali mi je jako zanimljivo to promatrati. Ali dobro da si u ovom smjeru krenula. Ima tu važnu jednu stvar koju treba reći, Aleksandar, ovo što je pitao i nadovezuje se na Matiju. Dakle, ono što on može, po mom mišljenju, dosta dobro se koristiti, pa čak možda i simulirati, je ono što se kod čovjeka naziva razum, to je grčki dianoia, to je onaj naš logički dio, to je razlog zašto ja neću u emisiju doći gol. Jer mi razum kaže da to nije bedasta stvar. Ne, to ti društvena norma. Ne. To mi razum kaže da je to bedasto napraviti za emisiju. Ali on neće imati dvojbu. Društvena norma nema veze s tim. Ti probaj, pokušaj doći. Ovo je društveno konstruktivizma versus biološko desencijalizma. Zato on to može odraditi i zato on može čak i se ukušavati u tim znanstvenim analizu. Sve gdje je logično, gdje se bazira na nekom setu podataka koji se može analizirati, a on to može analizirati, to vjerojatno je u njegovoj domeni. Međutim, čovjek ima ono što životinje nemaju, a to je nus, to je um. Možete ga prevoditi kao intelekt. E sada, platonovski, mi s pomoću tog uma, ne s pomoću dakle, nusa, ne s pomoću naše dianoje, mi možemo, platonovski govorim, nekršćanski, platonovski, zrcaliti eidos koje su univerzalija nekakvo platonovskog tipa. E sad, životinja također ima razum. Nema ovako veliki razum kao što ima, ali ima. Recimo, zebra neće napasti lava, jer je iskustvo, to je u ovom kontekstu razum, i govori da će poginuti ako ga napadne, nego će pobjeći. To je razum, to se čovjek isto ponaša. To nema veze s društvenom normom, to je iskustvo koje ona nakupila. Dolazak gol u emisiju isto je pitanje razuma. Taj razum se preveo kasnije u društveno ponašanje kao normu, ali opet kod čovjeka zbog uma. To je trik. On to ne može. Društvo te potiče da budeš donekle razum. Posle društva je normalno biti gol. To je sasvim drugo pitanje. Pomažu tvojem razumu da ostane u nekim granicama. Ali mislim, pitanje razuma je isto. Mi se sad nalazimo na prvom katu HTV-a zgrade. Pa najrazumnije, najlogičnije, najrazumnije da ja skočim kroz prozor da idem doma brže. Ali ću se na drugom. Dakle, to je najjednostavnije. Znači, sama ti logika kaže, čuj, ovo ti je brži put, skoči. Ali onda ti drugi dio ovdje kaže, pa čati ćeš se razbiti zbog gravitacije. Dakle, o tome je trik. Taj um. E sad ovdje je pitanje, ovo što je Aleksandar začeo, koje je mene oduvijek mučilo. Na svim tim interakcijama s kolegama, ovaj najzabavniji dio znanosti za ljude koji se ne bave znanošću je pričati o znanosti. Najvažniji dio znanosti je proizvoditi znanost, pisati i tako da, ali najzabavniji je pričati o znanosti. Na svim tim seansama, kako god našim druženjima, privatno ili ovako javno, kad se družimo, sve u redu. Možete nešto reći o filozofiji, možete nešto reći o znanosti, o umjetnosti, netko o sportu, ja o tome ne mogu ništa, ali netko može. Ali ta umjetnost vam uvijek stoji između onaj dio koji je potreban je um za to, a potreban je i razum. Zato moraš držati kist. Genijalan na pomalu. Da, tako. Znači moraš držati kist da bi napravio umjetnost ili kako god ćeš raditi. Ali um ti treba za ovaj koncept. E sada, ovaj može napraviti to zašto, zato je on skenirao što je čovjek napravio. A to nije njegov umstveni doprinos, nego to je njegov razumski doprinos. To bi ja rekao. Može ne samo skenirati, odvagati, može mijenjati. Inovirati. Imamo minutu do kraja. Ali na zadanom obrascu, a čovjek stvara obrasce. Evo jedna minuta za apokaliptičke sfere na kraju. Dakle, knjiga Ivanovo otkrivenje zapravo je pisana kao hrvatski zakoni. Teško je dokučiva, ima puno slojeva i dimenzija, može se tumačiti na razne načine, ali ne treba isključiti da je ujedno riječ i o nekoj vrsti polemike sa, naravno, polemike prije svojeg vremena, sa onim što se danas smatra transhumanizmom ili homo deus. To je gotovo pa definicija antikrista koji se javlja u knjizi otkrivenja. Kada čovjek želi postati bogom posredstvom tehnologije, javljaju se, oživotvoruju se pred nama biblijske figure i biblijski rasplet. Ali znaš koja ti je razlika? Homo deus
mi, Harari i Deus Homo. Naravno. Bogo čovjek je, to je razlika. Berdjajev je pisao Bogo čovjek i čovjek obo. Ipak narodski rečeno, kako se u Zagrebu kaže, taj robot će još puno žganaca morati pojesti da dostigne i nadmaši inteligenciju i mentalne sposobnosti ljudskih bića. Peti dan možete pregledavati s pomoću aplikacije HRTi na svim pametnim uređajima ili na YouTube kanalu HRT-a. Repriza ponedjeljkom u 16. Srdačan pozdrav i doviđenja za tjedan dana.